došli na 18. po redu sajam vjenčanja. Ovo je naš rođendan, postali smo punoljetni. Na sajmu vjenčanja se izlaže više od 200 izlagača, znači iz cijele branše vezane uz vjenčanu industriju. Znači od salona vjenčanica, muške mode, cvjećara, fotografa, organizacija vjenčanja, putnih agencija, znači apsolutno sve kako bi olakšali budućim mladencima pripremu za njihovo vjenčanje. Volim apsolutnu i pretjeranu romantiku u filmovima. Volim umjerenu romantiku vidjeti oko sebe, kod ljudi oko sebe, a ja sama po sebi baš i nisam nešto romantična. Jesam, volim intimnu atmosferu koju provodim sa suprugom, volim ga iznenaditi nekim znakom pažnje. Mislim da je romantična bila i fotografija iz backstage-a u nekoj crvenoj haljini koju sam nosila, koju sam mu poslala s obzirom da nije u Zagrebu. Volim pripremiti neku sitnicu koju zapravo na kraju to bude romantično. A onaj ko nije romantičan, mislim da možda čak i ne govori istinu, samo ne želi priznati da je romantičan. Vesna Pretkoveć, inače svi me poznaju kao Vesna Spoza, sinonim za vjenčanice, kažu kraljica vjenčanica. Od 25 godina smo već lideri i vodilje u modi i vjenčanja, vjenčane mode, a i u večernjim haljinama. Pa ono što bih htjela istaknuti da su tendence za 2016. i 2017. godinu, što nije bilo do sada, to su vam rukavi, uski rukavići, što je prije Mladenka ne bi nikada poželjela jer je bila neisputana u pleso. Naše modno savjetovanje traje 2 sata, unutar 2 sata Mladenka proba otprilike između 10 i 12 modela. Recite, gospodična, kad je vaše vjenčanje? 2.7. 2.7. Kako ste vi sa rasporedom da se dogovorimo za terminčić? Znači, gusto sam zadnji tjedan u drugom mjesecu. Zadnji tjedan, može, nije problem. Budemo ovako, to je... Je vam odgovara više vikend, subota ili... Ne, od ponedjeljka do četvrtka. Ja sam Martin Arbanas. Sa tekstilom, modom i krojačkim zanatom bavim se i družim se pune 51 godinu. Vlastitu firmu imam 41 godinu. To je doslovno to zanimanje moj život. Taj posao i profesija, tkanine, modeli, boje znače jako puno u životu. One su veliki sastavni dio moga života i ispunjavaju me sa radošću i veseljem. Primijetila sam da ste se čak 2 puta danas presvukli. Pa meni se činilo da je to publika od mene i očekivala, možda sam se zaletio, ali po pljesku izgleda da nisam. Muškarci u Hrvatskoj na kojim su recimo stupnju modnom? Ako uzmemo od 1 do 10, 1 je najmanje, 10 je najveće. Tu vam postoji razlika u Hrvatskoj čak po regijama, pošto ja imam dućane po različitim gradovima. Zagreb kotira dosta visoko, ajmo reći da je na 2. mjestu u Europi. Magdalena Kralj, dolazim iz Svetog Ivana Zeline.
Mi predstavljamo kraljevske kolače ovdje na sajmu vjenčanja. To je firma sa tradicijom više od 50 godina koju je pokrenula još moja prabaka, naslijedio otac i evo sad mlade snage stupaju. Moderni su sada jako ti slatki stolovi, oni su trenutno najpopularniji. Na njima se nalaze lizalice takozvane koje su od Raffaello kuglica, mafini, musevi, imamo puslice, čokoladice koje mogu biti personalizirane sa imenima mladenca. Organizacija vjenčanja je danas popularno zanimanje i danas je bilo jako puno prisutno posjetitelja koje je to interesiralo i organizatori vjenčanja, njih nekoliko se skupilo i razmijenili su svoje iskustva, sve prednosti i naravno mane vezane uz taj posao i bilo je vrlo zanimljivo. Ono što također za napomenu da nam je Hrvatska vrlo visoko pozicionirana kako na europskoj, tako i na svjetskoj listi poželjnih wedding destination, odredišta za vjenčanje. A znate vi da posao organizatora vjenčanja ne uključuje samo ovako dress code, super izgledam, imam ili nemam slušalicu u uhu i tako dalje. Tu uključuje jedan cijeli, ajmo reći ovak neformalno, backstage situacija. Dogodilo nam se na vjenčanju krajem kolovoza. Bilo je jedna terasa uz more kao lokacija za večeru. Toliko je bila vlaga da je pod non stop bio mokar. Čistačice su zbilja vrijedno skupljale tu vodu. Međutim, dogodilo se to da se prvo mladoženja poskliznuo i pao, razrezao ruku. Onda ljudi kako su normalno pod alkoholom malo ih uhvatila panika, onda vam se sjati 20 ljudi, svi hoće pomoći i onda kao organizator to morate sve rastjerati da se ne bi stvarala panika i nekako smo uspjeli sanirati tu situaciju da bi nakon toga se mladenka poskliznula i slomila nogu. Mi idemo dalje jer sezona je pred vratima. Uviđenja. Će danas u subotu, naravno u 18 sati, poznata lica prošetati pistom uz modele i priključiti se humanitarnom karakteru sajma vjenčanja te podržati nacionalnu humanitarnu akciju Palčić gore. Sad si ovako se pokazala svom budućem mužu vjenčanici, a to se ne smije. A gledaj, uvijek postoji faktor iznenađenja. Tako da on će se sigurno iznenaditi na dan vjenčanja, pozitivno ili negativno, to ćemo tek vidjeti. Ja sam Javora vidjela u publici, zašto je sjedio sa crnim povezom preko očiju? No comment. Ti bi mi trebala biti kolegica i prijateljica. Kako lijepo izgledaš. Nikad ljepšu mladenku ja u životu nisam vidjela. Evo, ovo je bila Ana, drago nam je. Ana, reci nam, Ana, kada ti namjeravaš sad pred oltar? Pa nikad. Ovo sam sada bukla vjenčanicu prvi i zadnji put. Da je to vaš savršeni dan. Bi li to bio spektakl sa krinolinom, 250 uzvanika ili možda nešto intimnije? Ne bi. Moj san, kao i taj neki djevojački, je zapravo vjenčanje na plaži, iako je to jako teško ostvariti, ali zamišljam si to kao normalnu, lijepu svilenu bijelu haljinu, ja sam bosa, mali krug uzvanika, prijatelji i kasnije kao neki veliki parti. Ja sam Mario Možnik, prvak Europe u gimnastici. 2007. godine izmislio sam, to je prvi put u svijetu, napravio jedan novi element koji u svijetu nitko do tada nije izveo i od onda je taj element ušao u jedan gimnastički pravilnik. I taj element danas izvodi puno gimnastičara u svijetu, moje ime se vrti u tom gimnastičkom svijetu, to je lijepo, to je jedno lijepo priznanje, teško je danas izmisliti nešto novo. Pozvali su me da ponesem reviju, humanitarne svrhe revije bila i naravno odazvala sam se jer zašto ne idem poslije vani, imam frizuru, šminku, samo nastavljam dalje. Imam prvi put da nosite nekakvu reviju i kako je bilo to iskustvo? Mi svi mislimo da je lako hodati po tome, ne? Da, lako. Prvi put revija, užasno mi je bilo stresno, pogotovo u štikli. Inače nisam baš na štikli pa me je bilo baš strah da ne zapnem, hoću pasti, hoću se osramotiti, ne znam, ovo je. Ja mislim da je ovo veći stres nego samo vjenčanje, odnosno svadba.